Moj momak i ja smo u vezi dvije i po godine, ali sada navodno smo rod. Moj dedo i njegov ili nje su dajđići ili djeca od dajđića. Nisam sigurna koje smo mi sada koljeno i tako dalje imali smjetnje e, po islamu da stupimo u brak sam početak, ja i moj momak smo u vezi dvije i po godine. Mislim da je to velika greška, znači dvije i po godine čovjek, Allah najbolje zna samo šta je sve stvari neispravni po islamu u radiju za te dvije i po godine. Znači mi smo rekli više puta, insan kada zaista sati da se želi ženiti žena, želi da se uda, Ako nađe nekoga koji je ozbiljan u pogledu toga da sjednu dva, tri, četiri, pet puta u roku mjesec, mjesec i po dva da sjedni porazgovaraju, da vidi da li jedno drugom odgovaraju, kakvi su im vizije, kakvi su im planovi, kakva im je budućnost, šta ko sebe vidi e, fizički, e, materijalno, porijeklom. Uzmimo to sve, analiziramo i donesemo odluku, ali vodati se, ašikovati e, dvije i pol godine, mislim da je to greška. E sada ostaje ovo drugo pitanje, moj dedo i njegov djedo su dajđići. To je znači e, definitivno, definitivno s aspekta islama dalja rodbina. S aspekta islama to je dalja rodbina i nema nikakve smetnje da se ove dvije osobe uzmu kada je u pitanju s aspekta islama. Da li će im to dozvoliti njihovi roditelji? Kako će to oni implementirati? Ja to ne znam. Ali s aspekta islama, da li im je dozvoljno i halal da stupe u brak? Apsolutno da.